ljudi, nadam se da ste dobro. Odmah na početku htio bih vam reći da stavit ću vam u komentare novu platformu Telegram, tamo imate moj kanal, pretplatite se, subscribeajte, kliknite, naravno da je sve besplatno i to je platforma trenutno na kojoj nema cenzure, gdje možemo govoriti, poticati na dijalog, na različite stavove i razmišljanja, a vidimo da nam toga uistinu jako je potrebno u današnjem vremenu i današnjem društvu. Kao da u doslovnom smislu se lijepi etikete na ljude koji misle drugačije, kao da se u stvari ne dopušta misliti drugačije i drago mi je da je danas znanstvenik naš Lauc, inače iz vladinog tijela, znanstvenog tima, imao jedan vrlo dobar razborit, onako umjeren i odmjeren intervju gdje je rekao da je otprilike 70% naše populacije na miru, zato jer oko 50% populacije prebolilo COVID. Drago mi je da je naš znanstvenik Lauc rekao da je ljudi koji su prebolili COVID da imaju u stvari jači imunosustav i jaču zaštitu od ljudi koji su se i 2 puta cijepili. To vam je sve također studija u Clevelandu pokazala, o tome sam govorio. Drago mi je da je naš znanstvenik Lauc rekao kako je sada jasno da oni strogi lockdowni u stvari nemaju nikakvog smisla i nemaju nikakve razboritosti u tome. I dobro je to sve, znate, dobro je da imamo razborite ljude poput Lauca, Bakića, da nismo samo bombardirani oštromjerašima poput Đikića i te ekipe koji su dobiju 60 milijuna kuna njihov labos, pa onda se ljudi pretrgaju od propagande, cjepivo i dobro je da naši znanstvenici govore i o jačanju imunosustava, o na koncu svemu onome što čovjek prirodnim putem može napraviti za sebe. Isto tako je dobro da se o tome govori, dobro je da se potiče dijalog i kažem, čini mi se da u današnjem društvu stvarno kao da je nekima stalo do toga da mi ne razgovaramo, da mi o ničemu ne razgovaramo, nego jednostavno imaš jednu partiju i toj partiji se klanja, pa dosta više toga, izašli smo iz komunizma, čovječe, tako da Na mom Telegramu imate vrlo zanimljive stvari, sve vrlo jasne podatke i konkretne činjenice koje je iznio jedan profesor koji je u međuvremenu dobio po glavi, sva videa su banirana. Ja ću tamo iznijeti baš činjenice, dakle te podatke, pa evo puštam da na koncu da čujem to drugo mišljenje o njima i da ljudi jednostavno kažu kako oni gledaju na te činjenice. Pitao sam i ministra Vili Beroša na Twitteru, sve sam ulinkao, pitao sam jesu li to stvarni podaci, dakle o priči posljedicama cijepljenja, o smrti od cijepljenja i tako dalje. Pitao sam sve otvoreno na Twitteru, dakle čisto evo da nam se objasni. Drago mi je da je naš znanstvenik Lauc isto doveo u pitanje PCR testove, o tome dobro znamo da su potpuno nepouzdani i koliko sam uspio pročitati, vi možete na Coca-Coli, sjećate se, na voću, povrću, na robi naći COVID, a onda je vrlo zanimljivo da su se prema tim PCR testovima radile sve mjere i stožer je donosio sve one mudre mjere poput toga da, sjetite se na primjer da jedriličari ne smiju ići u jedrilici na more da se ne bi širila korona, a onda isto tako evo ove zadnje naše u Saboru gdje mi kad sjedimo s jednog mjesta, kad ustanemo možemo govoriti bez maske, ali kad sjednemo moramo staviti masku. Dakle to su otprilike te mjere u dimenziji naših terasa gdje konobari mogu posluživati, te na terasi ako sjediš, ali ako stojiš onda ne smiju. Ima puno nelogičnosti i mislim da trebamo jednostavno o tome govoriti. A najdrže mi je, meni osobno naravno, da je naš znanstvenik Lauc rekao kako ne vidi nikakvog razloga u tome da se cijepe djeca i isto tako dobio sam puno podataka o talijanskim pedijatrima, liječnicima, kad ih sve provjerim, dakle ne fakt ove koje provjeravaju, a ne znam, financira ih ova ekipica preko bare i ovi tu, nego baš kad provjerim sve izvore, onda ću izaći sa svim tim videima i sa svime na Telegramu i još na nekim novim platformama gdje ipak možemo čuti jedne druge bez obzira na različite stavove i razmišljanja i gdje evo možemo progovoriti o nekim zahtjevnim temama. I na kraju drago mi je da je znanstvenik Lauc rekao, on je govorio iz svog stava o benefitima cijepljenja, ali je rekao jednu vrlo važnu stvar,
da misli da ne smijemo napadati i stigmatizirati ljude koji po svojoj savjesti su odlučili ne cijepiti se. Toliko nam je danas potrebno glasova razuma, glasova ljudi koji ne pripadaju nijednim barjacima, ovima ili onima, partijama, interesnim skupinama, farmaceutskim lobijima i koji jednostavno kažu otprilike kako stvari jesu. A onda naravno svatko od vas odluči što je za njega najbolje napraviti za njegovu obitelj. Čuvajte mi se i čujemo se uskoro.